Dobar dan, poštovani gledatelji. Prosječna plaća u Hrvatskoj narasla je do 2270 eura. Međutim, većina građana zarađuje manje. Najveće plaće su u Zagrebu, najniže u Slavoniji, posebice u Vukovarsko-srijemskoj, Virovitičko-podravskoj i Požeško-slavonskoj županiji. Najmanje u Hrvatskoj zarađuju radnici u pomoćnim zanimanjima, tekstilni radnici te zaposleni u uslužnim djelatnostima, a najviše kontrolori leta te radnici u IT sektoru. Evo što o svemu kažu Brođani. Nije realno, s obzirom koliko je ovoga poskupilo sve i koliko je se promijenio sad ovaj euro i uveo euro, mislim da to nije realno, mislim da bi trebala biti puno veća. Što misli, koliko bi bilo dovoljno za mjesec? Pa za jednu obitelj, bar jedno 2000 eura prosjek ovoga mjesečno, da bi mogli normalno, ajmo reći normalno živjeti. Pa jedno 1500 za solidan život. Za mlade, recimo, koji ima i dijete i malo moderniju obuću odjeću, jer mi stari možemo i stariju obuću odjeću, jel tako? Na 1500 kako bi išlo, onda bi se moglo, vidite da je to skupoća, da je to sve skupo, pogledajte vi po tržnici ovdje, kako se ljudi nalazi, kako kopaju. 1200 je sasvim ok, ja mislim, za jednu tročlanu obitelj. Počinju dugo najavljivani radovi na temeljitoj obnovi Župne crkve Gospe Brze pomoći, poznati kao Male crkve u Slavonskom Brodu. Zaštićeno je to gotovo dva stoljeća staro povijesno sakralno zdanje, pa će obnovu nadgledati i konzervatori Ministarstva kulture. Pitali smo župnika što će sve biti obnovljeno, koliko će sve trajati i koštati. Prošle godine je doneseno rješenje kojim se dodjeljuje 100.000 eura župi, koja će biti sredstva utrošena na početak radova. Kao što vidite, skela je postavljena, odnosno postavlja se. Za sada je predviđena prva faza radova koja obuhvaća sanaciju tornja i pročelja ove crkve. To je za sada u tih 120 tisuća, nešto još moramo iz svojih sredstava dodati, predviđeno. Dakle, sve ono što je dotrajalo, što je trulo, će se mijenjati, što je rasklimano, će se popravljati i nadamo se rok izvođenja radova je 90 dana, znači negdje do Velike Gospe bi trebali završiti ovi prvi radovi. Uz Damira Butkovića, koji je dobio priznanje status Hrvatske glazbene unije, te satiričko kazalište mladih, koje je osvojilo nagradu za inventivnost na državne smotri, nizu nagrađenih Brođana ovih dana pridružilo se i Hrvatsko pjevačko društvo Davor. S međunarodnog natjecanja zborova Adria Cantat, koje je održano protekli vikend u Šibeniku, vratili su se s čak tri nagrade. Zlato za mješoviti zbor, ženski zbor osvojio srebro, a dirigentica Valentina Ivelić osvojila nagradu za poseban umjetnički dojam. Zadnju je ovo bilo prvo veliko natjecanje s Davorom, otkako je u studenome prošle godine preuzela dirigentsku ulogu. Kad sam stala pred njih, kad sam vidjela da su oni 100% sigurni, da me 100% prate, jednostavno i ta mala doza treme je nestala. Rezultat je iznad mog očekivanja, upravo zato što je to moje prvo natjecanje i nisam znala hoću se ja snaći, za njih nisam uopće sumnjala, ali evo, stvarno ponosna sam i zahvalna i nema boljeg osjećaja. Nakon 41. godine u Slavonskom Brodu na aerodromu Jelas ponovno je održano državno natjecanje u zrakoplovnom jedriličarstvu. Na 15. prvenstvu Hrvatske letjelo je 8 pilota. Do naslova prvaka Hrvatske došao je Frane Franić iz aerokluba Vitar. Iza njega na drugom mjestu bio Vinko Šoljan iz aerokluba Split, dok je treća pozicija pripala Grozdanu Meglaju iz aerokluba Krila Koprivnica. U ekipnom dijelu prvak Hrvatske postao je aeroklub Vitar, drugi je Split, treći Brod, za koji su nastupili Zvonimir Blašković i Igor Ilić. Imate početni dio, odnosno imate točku oko koje imate radijus. Sad, postoje tri moguće varijante, da odete skroz na kraj tog radijusa, da odete točno na točku ili da odete na početak radijusa. O tome ovisi koliko ćete kilometara preletiti. Ali zadatak je ispunjen tek kad sve točke obiđete kroz let. Danas djelomice sunčano i nestabilno, moguće je mjestimice malo kiše ili pljusak s grmljavinom, vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni, ponegdje i sjeverozapadni. Najviša temperatura većinom između 20 i 25 celzijevih stupnjeva. Bilo to sve u podnevnim vijestima, hvala što ste bili s nama, vidimo se i u Dnevniku u 20 sati. Lijep vam pozdrav!